Osveti Josipe, hranitelju Isusa Krista i zaručniče djevičanske majke Božije Marije, moli za nas i za umiruće ovoga dana i ove noći. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Isuse Mario i Josipe, prosvjetlite nas, pomozite nam, spasite nas. Amen slava ocu i sinu i duhu svetomu kako bijaša na početku tako i sada i vazda i u vijeke vjekova amen slava ocu i sinu i duhu svetomu kako bijaša na početku tako i sada i vazda i u vijeke vjekova amen slava ocu i sinu i duhu svetomu kako bijaša na početku tako i sada i vazda i u vijeke vjekova Amen. Gledaj, tu sam pred tobom u poniznom predanju, sveti Josipe. U velikom štovanju prema tebi posvećujem ti ovu pobožnost i molim čitav nebeski dvor da me pri tome prati. Istodobno bih želio rasti u čašćenju tebe i poticati ga u drugima. Pomozi mi, sveti Josipe, da ti čitav svoj život ostanem odanim u pobožnosti i ljubavi a tada mi osobito pomozi u smrtnom času, onako kao što su tebi pomogli Marija i Isus pri tvom umiranju, kako bih te jednom mogao vječno častiti u nebeskoj radosti. Amen. Očasni sveti Josipe, u pobožnom predanju i radosnog srca polažem pred tvoje noge to dragocijeno blago molitve i mislim na brojne vrline koje su krasle tvoj sveti lik i u tebi se ispunio san egipatskog josipa tvog prethodnika ti nisi bio obasjan samo divnim zrakama božanskog sunca već i blagom svjetlošću mističnog mjeseca marije jakov je pošao na put egipa da čestita svom sinu josipu koji je sjedio na kraljevskom prijestolju njegov su primjer slijedili svi njegovi sinovi Neopisivo je ljepši bio međutim primjer Isusa i Marije koji su te okružili svojim velikim poštovanjem i svojom odanošću. To me potiče da ti se hrabro utečem ovom pobožnošću, moj sveti moćni zaštitniče, da po tebi postanem Bogu mio. Kao što egipatski Josip nije odgurnuo svoju grešnu braću, već ih je primio pun ljubavi, štitio i spasio od gladi i smrti, tako nećeš niti o sveti Josipe odbiti mene s mojom molbom. Priskrbi mi, nadalje milost, da me Bog na tvoj zagovor nikad ne napusti u toj dolini suza i da me uvijek ubraja među one koji su u životu i umiranju sigurni pod zaštitom tvoga ogrtača. Pozdravljam te o sveti Josipe kao upravitelja nedostizivih blaga neba i zemlje i kao hranitelja onoga koji hrani sve stvorove svemira. Ti si poslije Marije svetac koji je najdostojniji da ga volimo i štujemo. Ti si među svim svecima onaj koji je imao veliku čast da odgaja, vodi, hrani i grli mesiju, njega za kojim su čeznuli da ga vide toliki proroci i kraljevi. Sveti Josipe, spasi moju dušu. Priskrbi mi od milosrednog Boga milost za koju ponizno molim sve ove dane ishodi za duše pokojnika da se ublaže njihove patnje amen slava ocu i sinu i duhu svetomu kako bijaša na početku tako i sada i vazda i u vijeke vjekova amen slava ocu i sinu i duhu svetomu kako bijaša na početku tako i sada i vazda i u vijeke vjekova amen Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. O sveti Josipe, ti si širom svijeta određen za zaštitnika i pokrovitelja svete crkve. Između svih svetaca zazivam tebe najsnažnijeg zaštitnika slabih i potrebitih pomoći, i želim tisuću puta častiti ljubaznost tvoga srca, koje je spremno pomoći uvijek i u svakoj nevolji. Tebi se osveti Josipe obraćaju udovice i siročad, napušteni, potišteni i potrebiti svake vrste. Nema boli, jada i nevolje na koje se ti ne bi obazirao. Daj stoga i meni ona pomoćna sredstva što ih je sam Bog položio u tvoje ruke kako bih primio milost za koju molim. A vi, sve duše u čistilištu, molite se usredno svetom Josipu za mene. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen slava ocu i sinu i duhu svetomu kako bijaša na početku tako i sada i vazda i u vijeke vjekova amen slava ocu i sinu i duhu svetomu kako bijaša na početku tako i sada i vazda i u vijeke vjekova amen već su nebrojeni ljudi prije mene molili iskusili tvoju pomoć o sveti Josipe koji pun si ljubavi, ti poznaješ moje nevolje i moju želju da ih se oslobodim. Nijedan čovjek, pa ni onaj najbolji, ne bi mogao razumjeti moj problem i doista mi pomoći. S mnogo pouzdanja utječem se tebi, ta u rukopisima velike svete Terezije piše Svaka milost koja se moli od svetog Josipa, bit će sigurno dobivena. O sveti Josipe tješitelju potištenih, pomozi mi u mojoj nevolji, a moje molitve usmjeri k dušama pokojnika, kako bi uskoro osjetili radost i blaženstvo. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu kako bijaša na početku tako i sada i vazda i u vijeke vjekova amen slava ocu i sinu i duhu svetomu kako bijaša na početku tako i sada i vazda i u vijeke vjekova amen O ti uzvišeni sveće u svojoj potpunoj pokornosti bogu ima i samilosti prema meni ti sa svojim svetim i zaslužnim životom podupri moju usrdnu molbu. Pomozi mi svojim premilim imenom, štiti me blagošću i moći svoga srca, osnaži me svojim svetim suzama. Zagovaraj me snagom svojih sedam žalosti, utješi moje srce melemom svojih sedam radosti, oslobodi me od svakog zla tijela i duše. Spasime od svake nevolje, svakog jada, milostivo izmoli za me ono nužno, milost Božju. Pri skrbi za pokojne učistilištu brzo izbavljenje iz njihovih muka. Amen. Slava ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen slava ocu i sinu i duhu svetomu kako bijaša na početku tako i sada i vazda i u vijeke vjekova amen slava ocu i sinu i duhu svetomu kako bijaša na početku tako i sada i vazda i u vijeke vjekova amen o slavni sveti josipe Bezbrojni su dokazi milosti koju ti izmoliš za nevoljnike. Bolesni svake vrste, potišteni, odbačeni, izdani, neutješni, gladni i potrebiti pomoći. Svi oni dolaze k tebi sa svojim teškoćama i nalaze uslišanje svojih molbi. Molim te ne dopusti, predragi sveti Josipe, da budem jedina osoba među svima njima koja u svojoj molbi ne bi bila uslišana. Pokaži i meni svoju milostivu i moćnu pomoć. Bit ću ti za to zahvalan i uvijek ću te častiti o slavni sveti Josipe, moj zaštitniče i osloboditelju nevoljnih duša u čistu lištu. Amen. Slava ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. O vječni Bože i Oče na nebu, po zaslugama Tvoga Sina i njegove presvete Majke Marije, usrdno Te molim za osobitu milost. U Isusovoj Marijino ime bacam se na koljena pred Tobom i iskazujem štovanje Tvojoj čudesnoj nazočnosti. Molim Te prihvati moju spremnost i moju čvrstu odluku da uvijek ostane među onima koji žele živjeti pod zaštitom hranitelja svete obitelji i po njemu se obraćati Tebi svojim molitvama blagoslovi u svojoj dobroti ovu svetu pobožnost. Saslušaj i usliši moju molbu. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Sveti Oče, brani svetu crkvu od svake neugodnosti i svakog neprijateljstva i ogrni sve nas svojim zaštitničkim ogrtačem. Sveti Josipe, moli Isusa da posveti moju dušu, sveti josipe moli isusa da prosvjetli moj razum sveti josipe moli isusa da razbukta ljubav u mome srcu sveti josipe moli isusa da osnaži moju volju sveti josipe moli isusa da pročesti moje misli sveti josipe moli isusa da on upravlja mojim osjećajima sveti josipe Moli Isusa da on vodi moje želje. Sveti Josipe, moli Isusa da blagoslovi moja djela. Sveti Josipe, izmoli mi od Isusa milost da nasljedujem tvoje vrline. Sveti Josipe, izmoli mi od Isusa milost poniznog srca i duha. Sveti Josipe, izmoli mi od Isusa milost blagosti i dobrote i srca sveti josipe izmoli mi od isusa mira u mome srcu sveti josipe izmoli mi od isusa milost krotkosti i strahopoštovanja prema bogu sveti josipe izmoli mi od isusa milost rastanka poslije svršetka mog zemaljskog života sveti josipe izmoli mi od isusa milost čistoće srca sveti josipe Izmoli mi od Isusa milost trpljivosti u kušnji i patnji. Sveti Josipe, izmoli mi od Isusa milost blagog karaktera. Sveti Josipe, izmoli mi od Isusa milost spoznaje vječnih istina. Sveti Josipe, izmoli mi od Isusa milost razlikovanja duhova. Sveti Josipe, izmoli mi od Isusa milost u strajnosti u činjenju dobra. Sveti Josipe, izmoli mi od Isusa hrabrosti u nošenju križa. Sveti Josipe, izmoli mi od Isusa milost oslobođenja od svjetovnih vezanosti. Sveti Josipe, izmoli mi od Isusa milost čežnje za nebom. Sveti Josipe, izmoli mi od Isusa milost snage da izbjegavam grešne prigode. sveti Josipe, izmoli mi od isusa milost dobrog smrtnog časa sveti josipe ne daj da ikada budem udaljen od tebe sveti josipe pomozi mi da se moje srce nikada ne umori voljeti te i hvaliti sveti josipe prihvati me kao svoje posvojiće sveti josipe pomozi mi da volim isusa kao što si ga ti volio sveti josipe nikada me ne napuštaj, osobito ne u smrtnom času. Isuse, Mario i Josipe, predajem vam svoje srce i dušu. Isuse, Mario i Josipe, prosvijetlite me, pomozite mi, spasite me. Amen. Slava ocu i Sinu i Duhu Svetomu kako bijaša na početku tako i sada i vazda i u vijeke vjekova amen slava ocu i sinu i duhu svetom kako bijaša na početku tako i sada i vazda i u vijeke vjekova amen slava ocu i sinu i duhu svetomu kako bijaša na početku tako i sada i vazda i u vijeke vjekova amen o najčišći zaručniče majke Božje Marije i moj najdraži zaštitniče sveti Josipe. Još se nikada nije čulo da nisi uslišao i utješio nekoga tko te je molio za zaštitu i pomoć. Znajući to, dolazim ja k tebi s pouzdanjem. Sveti Josipe, saslušaj me i usliši moju molbu. Amen. Slavni sveti Josipe, zaručniče Marijin, i djevičanski Isus opoči me, misli na mene i bdi nadamnom. Nauči me koračati putem svetosti, primi sve moje usrdne molbe na svoju svetu brigu i pod svoju očinsku zaštitu. Odstrani sve zapreke i teškoće koje smetaju mome moljenju i daj da uslišanje moje molbe još poveća slavu Božju i bude spas moje duše. Neka ti kao znak moje velike zahvalnosti služi moje obećanje da ću se prema svojim mogućnostima posvuda zauzimati za tvoje visoko štovanje. S radošću hvalim Boga koji ti je dao toliku posredničku moć na nebu i na zemlji. Amen. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste čuj nas, Kriste usliši nas, Oče nebeski Bože, smiluj nam se, Sine otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se, Duše sveti Bože, smiluj nam se, Sveto trojstvo jedan Bože, smiluj nam se, Sveta Mario, moli za nas, Sveti Josipe, moli za nas. Slavni porode Davidov, moli za nas. Svjetlosti Patriarha, moli za nas. Zaručniće Bogorodice, moli za nas. Stidljivi čuvaru Djevice, moli za nas. Hranitelju Sina Božijega moli za nas. Brižni branitelju Kristov, moli za nas. Glavaru slavne obitelji, moli za nas. Josipe pravedni, moli za nas. Josipe prečisti, moli za nas. Josipe premudri, moli za nas. Josipe jaki, moli za nas. Josipe pokorni, moli za nas. Josipe vjerni, moli za nas. Ogledalo strpljivosti, moli za nas. Ljubitelju siromaštva, moli za nas uzore radnika, moli za nas. U resu domaćega života, moli za nas. Čuvaru djevica, moli za nas. Potpora obitelji, moli za nas. Utjeho bjednih, moli za nas. Ufanje bolesnih, moli za nas. Zaštitniće umirućih, moli za nas. Strahu zlih duhova, moli za nas. Pokrovitelju Svete crkve, moli za nas. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, gospodine. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, gospodine. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj se nama postavio ga je gospodarom doma svojega i upraviteljem svega imanja svojega. Pomolimo se. Bože, koji si se neiskazivom providnošću dostojao izabrati blaženoga Josipa za zaručnika presvetoj majici svojoj, daj molimo da koga kao pokrovitelja častimo na zemlji, zavrijedimo imati zagovornikom na nebu koji živiš i kraljuješ u sve vijeke vjekova. Amen. O slavni sveti Josipe, Bog te je izabrao za glavu i zaštitnika najsvetije od svih obitelji. Budi s neba moj najmoćniji zaštitnik. Usredno te molim, zadrži me uvijek pod okriljem svog svetog ogrtača. Danas te izabirjem za oca, zagovornika, pratioca i zaštitnika. Predajem ti sve, svoje tijelo i svoju dušu. Sve što jesam i što imam, čitav svoj život pa i svoje umiranje. Čuvaj me kao svoje dijete i brani od vidljivih i nevidljivih neprijatelja. Pomozi mi u svakoj nevolji. Utješi me u teškim trenucima, a osobito u smrtnoj borbi, Kaži samo riječ za mene premilom spasitelju koga si kao dijete smio držati u svome naručju i presvetoj djevici Mariji čiji si smio biti voljeni zaručnik. Priskrbi mi one milosti koje će me odvesti vječnom spasenju. Želim poslušati i tvoj savjet i slijediti tvoj primjer i uvijek ti biti zahvalan. Sveti Josipe, ponizan i čist, daj da budem tvoje posvojče. Dušu mi i tijelo drži čistima da mogu ostati u milosti Božjoj. Sveti Josipe, hranitelju, zaručniće, djevice čiste, vođa mi i savjetnik budi, pomozi mi Bože da odan budem. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima sveti se ime tvoje dođi kraljevstvo tvoje budi volja tvoja kako na nebu tako i na zemlji kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nama duge naše kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napast nego izbavi nas od zla amen zdravo mario milosti puna gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus. Sveta Mario, Majko Božija, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vjekova. Amen u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Hvaljen Isus Krist do vijeka. Amen. O sveti Josipe, hranitelju Isusa Krista i zaručniča djevičanske majke Božje Marije, moli za nas i za umiruće ovoga dana i ove noći. vjerovanje. Vjerujem u Boga, Oca Svemogućega, Stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Krista, Sina njegova jedinoga, Gospodina našega, koji je začet po duhu svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod poncijem Pilatom, raspet umro i pokopan, sašao nad pakao, treći dan uskrsnu od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedio desnu Boga Oca Svemogućega, odonu će doći suditi žive i mrtve, vjerujem u duha svetoga, svetu crkvu katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji neka nam umnoži vjeru. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Koji neka nam učrsti ufanje. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, koji neka nam usavrši ljubav. Sveta Mario, majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen zdravo josipe pravedni zaručniče svete bogorodice djevičanski oče isusa krista kojeg si žarko volio sveti josipe moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno oblaženstvo zadobijemo amen zdravo josipe pravedni zaručniče svete bogorodice djevičanski oče isusa krista kojeg si žarko volio sveti Josipe moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno oblaženstvo zadobijemo amen zdravo Josipe pravedni zaručniče svete Bogorodice djevičanski oče Isusa Krista kojeg si žarko volio sveti Josipe moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno oblaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, kojeg si žarko volio. Sveti Josipe, moli za nas, da po Tvome primjeru sveto živimo, i u nebu vječno oblaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, kojeg si žarko volio. Sveti Josipe, moli za nas, da po Tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno oblaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, kojeg si žarko volio. Sveti Josipe moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno oblaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniće Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, kojeg si žarko volio. Sveti Josipe moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno oblaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, kojeg si žarko volio. Sveti Josipe moli za nas, da po Tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno oblaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, kojeg si žarko volio. Sveti Josipe, moli za nas, da po Tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno oblaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, kojeg si žarko volio. Sveti Josipe, moli za nas da po Tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno oblaženstvo zadobijemo. Amen. Slava ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaš na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. O mili, blagi, strpljivi i ponizni Sveti Josipe, uzmi nas sve za svoju djecu i budi nam uvijek dobar i vjeran Otac. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebe slušao i ljubio. Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebe slušao i ljubio. Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista koji je tebe slušao i ljubio sveti josipe moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo amen zdravo josipe pravedni zaručniče svete bogorodice djevičanski oče isusa krista koji je tebe slušao i ljubio sveti josipe moli za nas da po Tvome primjeru sve to živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniće svete bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je Tebe slušao i ljubio. Sveti Josipe, moli za nas da po Tvome primjeru sve to živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen zdravo josipe pravedni zaručniče svete bogorodice djevičanski oče isusa krista koji je tebe slušao i ljubio sveti josipe moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo amen zdravo josipe pravedni zaručniče svete bogorodice djevičanski oče isusa krista koji je tebe slušao i ljubio sveti josipe moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo amen zdravo josipe pravedni zaručniče svete bogorodice djevičanski oče isusa krista koji je tebe slušao i ljubio sveti josipe moli za nas da po Tvome primjeru sve to živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniće svete bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je Tebe slušao i ljubio. Sveti Josipe, moli za nas da po Tvome primjeru sve to živimo i u nebu vječno oblaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebe slušao i ljubio. Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaš na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. O mili, blagi, strpljivi, ponizni, sveti Josipe, uzmi nas sve za svoju djecu i budi nam uvijek dobar i vjeran Otac. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniće svete bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, za koga si marljivo radio. Sveti Josipe, moli za nas da po Tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniće svete bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, za koga si marljivo radio. Sveti Josipe, moli za nas da po Tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniće svete bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, za koga si marljivo radio. Sveti Josipe moli za nas da po Tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniće svete bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, za koga si marljivo radio. Sveti Josipe, moli za nas, da po Tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe, pravedni, zaručniće svete bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, za koga si marljivo radio. Sveti Josipe, moli za nas da po Tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe, pravedni, zaručniće svete bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, za koga si marljivo radio. Sveti Josipe, moli za nas da po Tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniće svete bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, za koga si marljivo radio. Sveti Josipe moli za nas da po Tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniće svete bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, za koga si marljivo radio. Sveti Josipe, moli za nas, da po Tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe, pravedni, će svete bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, za koga si marljivo radio. Sveti Josipe, moli za nas, da po Tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe, pravedni, zaručniće svete bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, za koga si marljivo radio. Sveti Josipe, moli za nas da po Tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Slava ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. O mili, blagi, strpljivi, ponizni sveti Josipe, uzmi nas sve za svoju djecu i budi nam uvijek dobar i vjeran Otac. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniće svete bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebi u poslu pomagao. Sveti Josipe, moli za nas, da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječnog blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, Zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebi u poslu pomagao, Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječnog blaženstva zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe, pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebi u poslu pomagao. Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječnog blaženstva zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe, pravedni, zaručniće svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebi u poslu pomagao. Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječnog blaženstva zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniće svete bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebi u poslu pomagao. Sveti Josipe moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječnog blaženstva zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniće svete bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebi u poslu pomagao. Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječnog blaženstva zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniće svete bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebi u poslu pomagao. Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječnog blaženstva zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe, pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebi u poslu pomagao. Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječnog blaženstva zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniće svete bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebi u poslu pomagao. Sveti Josipe moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječnog blaženstva zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniće svete bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebi u poslu pomagao. Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječnog blaženstva zadobijemo. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaš na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. O miliji, blagi, strpljivi, ponizni Sveti Josipe, uzmi nas sve za svoju djecu i budi nam uvijek dobar i vjeran Otac. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je uzate bio kada si umirao. Sveti Josipe, moli za nas da po Tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniće svete bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je uzate bio kada si umirao. Sveti Josipe moli za nas da po Tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniće svete bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je uzate bio kada si umirao. Sveti Josipe, moli za nas da po Tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniće svete bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je uzate bio kada si umirao. Sveti Josipe, moli za nas, da po Tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete i bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je uzate bio kada si umirao. Sveti Josipe, moli za nas, da po Tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe, pravedni, zaručniće svete bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je uzate bio kada si umirao. Sveti Josipe, moli za nas, da po Tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe, pravedni, zaručniće svete bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je uzate bio kada si umirao. Sveti Josipe, moli za nas, da po Tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe, pravedni, zaručniče svete bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je uzate bio kada si umirao. Sveti Josipe, moli za nas, da po Tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe, pravedni, zaručniče svete bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je uzate bio kada si umirao. Sveti Josipe, moli za nas, da po Tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe, pravedni, zaručniće svete bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je uzate bio kada si umirao sveti josipe moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo amen slava ocu i sinu i duhu svetomu kako bijaša na početku tako i sada i vazda i u vijeke vjekova amen omili blagi strpljivi ponizni sveti josipe uzmi nas sve za svoju djecu i budi nam uvijek dobar i vjeran Otac. Amen. Bože Oče, nestvorena Tvoja riječ udostojala se u tišini za odjenuti slabom ljudskom naravi, u skrovitosti Nazaretskog doma, u kojem je sveti Josip bio glavar. Po njegovu zagovoru stišaj u nama buku strasti, neurednih nagnuća, da svojim govorom častimo samo tebe, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova amen osveti josipe čija je zaštita tako velika tako jaka tako izravna pred božjom krunom stavljam u tebe svoje potrebe i želje osveti josipe Pomozi mi svojim snažnim zagovorom i izmoli za mene od svog djevičanskog sina sve duhovne blagoslove kroz Isusa Krista, našega gospodina. Tako da jer sam vezan tvojoj nebeskoj snazi, mogu iskazati svoju zahvalu i poštovanje najljubljenijem ocu. O Sveti Josipe, nikada se neću moći umoriti promatrajući Isusa kako spava u tvojim rukama. Ne usuđujem se prići dok se on odmara u blizini tvoga srca. Zagrli ga u moje ime i poljubi njegovu nježnu glavu za mene i zamoli ga da mi uzvrati poljubac kada udahnem posljednji uzdah. Sveti Josipe, zaštitniča umirućih, moli za nas. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, Sine otkupitelju svijeta Bože, Duše sveti Bože, Sveto trojstvo jedan Bože, Smiluj se nama. Sveta Mario, moli za nas. Sveti Josipe, moli za nas. Slavni porode Davidov, moli za nas. Svjetlosti Patriarha, moli za nas. Zaručniće Bogorodice, moli za nas. Stidljivi čuvaru Djevice, moli za nas. Hranitelju Sina Božijega, moli za nas. Brižni branitelju Kristov, moli za nas. Glavaru slavne obitelji, moli za nas josipe pravedni moli za nas josipe prečisti moli za nas josipe premudri moli za nas josipe jaki moli za nas josipe poslušni moli za nas josipe vjerni moli za nas ogledalo strpljivosti moli za nas ljubitelju siromaštva moli za nas. Uzore radnika, moli za nas. Uresu domaćega života, moli za nas. Čuvaru djevica, moli za nas. Potpor obitelji, moli za nas. Utjeho bijednih, moli za nas. Ufanje bolesnih, moli za nas. Zaštitniće umirućih, moli za nas. Strahu zlih duhova, moli za nas. Pokrovitelju svete crkve, moli za nas. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, gospodine. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, gospodine. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj se nama. Postavio ga je gospodarom doma svojega, i poglavarom imanja svojega, pomolimo se. Bože, koji si se neiskazanom providnosti udostojao izabrati blaženoga Josipa za zaručnika presvetoj majici svojoj, daj molimo da koga kao pokrovitelja častimo na zemlji, zavrijedimo imati zagovornikom na nebu, koji živiš i kraljuješ u sve vijeke vjekova. Amen. Moli za nas, sveti Josipe, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se. Molimo te, gospodine, neka nam budu na pomoć zasluge zaručnika presvete majke Tvoje, da zadobijemo njegovim zagovorom što svojom slabošću ne možemo postići. Koji živiš i kraljuješ u sve vijeke vjekova. Amen. O sveti Josipe, čija je zaštita tako velika, tako jaka, tako izravna pred Božjom krunom, stavljam u tebe svoje potrebe i želje. O sveti Josipe, pomozi mi svojim snažnim zagovorom i izmoli za mene od svog djevičanskog sina sve duhovne blagoslove kroz Isusa Krista našega gospodina, tako da jer sam vezan tvojoj nebeskoj snazi mogu iskazati svoju zahvalu i poštovanje najljubljenijem ocu. Osveti Josipe nikad se neću moći umoriti promatrajući Isusa kako spava u tvojim rukama. Ne usuđujem se prići dok se on odmara u blizini tvoga srca. Zagrli ga u moje ime i poljubi njegovu nježnu glavu za mene i zamoli ga da mi uzrati poljubac kad udahnem posljednji uzdah. Sveti Josipe, zaštitniče umirućih, moli za nas. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.